Zdravo, dragi moji, zdravi živi bili. I danas vas srdečno pozdravljam, volim vas puno i zato ispunjavam danas opet želje kako ide moj život dalje. Već ima sličnih videa, pogledajte dole ispod videa, ima link za sve moje kanale. Za svaki lajkić, za svaki komentar se veselim, isto za nove prijedloge. Po mogućnosti pokušavam ispuniti vaše želje. Danas ćemo imati dvije grupice. Prva grupa vam je jednorog sa ovom djevojkom kojega vodi i plava olovka. A druga grupa vam je opet jednorog sa djevojkom koja jaše na njemu i ovaj kristalić. Odlučite se za jednu grupu ili pogledajte oba dvije i idemo na čitanje. Zdravo, dobrodošli i danas. Hvala što ste tu. Ovo su opće čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju. Da vidimo što će se ovdje dešavati. O čemu se radi ovdje u vašem životu? Neka prevara, o nečemu se varate. Neki novi put koji želite, kojim želite ići, nešto što želite ostvariti. Nešto što mislite da vam je jedan poklon. To vam je trenutno jedna prevara. U prošlosti ste si pravili ovdje brige zbog novaca. I sada nekako dolazi sve do zastoja ili će doći iza nekih tajna koje će vam odgovoriti sva ona pitanja koja ste imali do sada otvorena. I ono što vi mislite da ćete dobiti kao dar je kao neka tužna vijest. Neka tužna vijest jer ovdje će doći do neke odluke. Možda do nekih sudskih rasprava. Jedna osoba u prošlosti može biti da je neko ko vam je ostavio nasljedstvo. To može biti neko ko je iz obitelji i ko je mislio na to da vi dobijete nešto, neku vrijednost, da li je to kuća, novac, gradilište, šta ja znam, zemlja. I to je ta osoba kao da je ona napustila, za neke će to biti nasljedstvo stvarno, da je napustila i da je to željela ili da je bila namjera da to ostane vama. I sada, ali se nešto neobično događa ovdje, doći ćete iza nekih tajna, nekih spletka, izgleda da ovdje ima neke prevare. I vi ćete dobiti jednu obavijest, ali ne vidim rješenje. Nešto što ćete saznati u budućnosti, to će vam praviti glavobolju, možda će vas zaboliti i želudac. Na vama je rad, vi ste neko ko radi, neko ko ima
ono što treba da živi. I vi radite na samoj samom sebi. Vidim neke puteve kod vas, neke promjene, kroz neke promjene ćete ići vada na put, da dobijete neki savjet, da se nešto riješi u vašu korist. I neka ženska osoba će se tamo potruditi. Ne znam, ovdje se nešto dešava što je sa jedne strane za vas jedna žalostna vijest, ali sa druge strane je ovdje kao da vam dolazi neka ljubav kroz to, da dobijete nešto bolje, nešto ljepše. I sigurno je samo jedno, da ćete doći. Sigurno je samo da ćete se susreti sa osobom sa kojom ćete ići u jednu čvrstu vezu za one koji još niste. Da vidimo tko je to. Sada smo to našli, da vidimo kakav je to karakter, ko će to biti. Aha. To je neko ko je isto povrijeđen, ali te rane su već kao zacijeljene, iscijeljene, i to je neko ko je imao već jednu sretnu vezu, zbog čega uvijek ju je izgubio. To je tu osobu jako povrijedilo i ova osoba je od karaktera neko ko liječi svoje rane i uvijek želi da ima sretnu vezu, sretan brak, dobru okolinu. To je neko ko ne želi da se svađa, to je neko ko želi uvijek nekako zaobići, bez svađe, na jednom diplomatskom putu. Što nam još želi reći o toj osobi? Nije neko ko fantazira, neko je koje sa nogama sasma na zemlji i realistično razmišlja što želi, što ne želi od svog života i ne uzima samo ono malo, ne gleda na stare veze. Znači, neko je to ko kaže, ako mi ne daš to što ja želim, onda mi ne treba ništa. Od nekoga koga sam se rastao, otišao sam, to je kraj, to je zadnja riječ, nema više natrag. I ovdje je neko ko je odlučan, ko se bori i ko kaže istinu baš onako sirovo kakva je. Neke će tu za boleti srce i duša. I to nije osoba koja bi igrala sa više mogućnosti. To vam je osoba koja će ovdje napraviti njen izbor i onda je to, ali će uvijek dobro paziti i promatrati o čemu se ovdje radi, kako se ponašate i vi, okolinu. Ta osoba će dobro paziti na vas ili na one koje voli. Da vidimo nešto, da,
Da, ovdje se radi na nekom putu gdje ćete ju upoznati, kako ćete doći do nje. Radi se nekim poslovima, kako sam vam već rekla ovdje na početku, radi se o nekim raspravama za neku imovinu, za neki novac, za nešto slično. Svaki će imati i nešto drugo. I povodom toga ćete se negdje sastati. Vi ćete imati, izgleda, ili ona će imati ozbiljne brige. Ovdje će doći do toga da jedan sastanak se neće ostvariti što se tiče nekih financijskih dogovora. Da će se to još produljiti, pa možda čak i 2 godine. Nešto neće ići dalje, nešto dolazi ovdje kod vas do zastoja. Ali izgleda da ćete vi ipak ići na taj put, da dogovorite, da nešto pokrenete i tu ćete susreti na tom poslu tu osobu ili ćete vi biti zaprinjeni ili ona. To još može dulje trajati dok ju sretnete, jer ovdje vam kaže da, da će se to sve odugovlačiti i da vidimo kuda će to voditi sa tom osobom i sa vama. Dobro, tu najprije neće biti, početkom neće biti ovdje neke ozbiljnosti, nekih namjera. To će se nekako, samo od sebe će se razvijati, da će ići u ozbiljnu vezu, da će ova osoba odlučiti novi početak, jer ova osoba, kada ćete je vi sresti, ona neće biti otvorena za jednu novu vezu. Ona je kao da kaže, ne razmišljam više o tome, nema nikakvog novog početka. Ja ono što sam imala, ja sam to izgubio. Ali sve 3 karte su pale naopako i onda kaže, dobro, sa vašim prisutstvom, takvi kakvi ste, sa vašom dobrom dušom, će se preokrenuti to i kaže se, dobro, ajde, ovaj život važi. Još jedan puta, još jedan novi početak, ajde, idemo. Idemo da spojimo obitelji ili da napravimo našu obitelj. I to je nešto što je onda za jedan život, nešto dugotrajno, nešto što će se razvijati u toku vremena i što će imati i svoje plodove, bit će zdravo. Zdravo za jednog i za drugog. Da vidimo jedan savjet za vas. Jedan savjet za vas. Pazite, ovdje se radi o tome da vam je sudbina tamo gdje ste sada. Nešto ovdje se dešava u vašem životu. Gdje vi mislite da ćete izgleda nešto dobiti, nešto pobijediti, nešto vam dopada i nešto. Kaže vam sudbina, ne, okreni to. Budi zahvalan za to što imaš. Ovo ti je sada sudbina i stavljate na test što ćeš odlučiti, kako ćeš odlučiti. I ovo što ti očekuješ, što ti želiš, to ti je pogrešan put, trebaš okrenuti, jer inače ćeš propasti. Čak vam bi rekla, ako trebate ići na neki dalek put jer rješavate, skoro vam bi rekla, možda bolje da pogledate ako se isplati ići. A što se tiče ljubavi ove osobe koju ćete sresti, jer tu osobu ćete sresti, valjda, između, to će štajati oko 1 do 2 godine, ili će tako dugo trajati dok se to razvije između vas,
koji savjetavaju anđele u vezi ove osobe, pogledajte istini u oči, budite istiniti vi i pogledajte tu osobu stvarno takva kakva je, ne takva kako se predstavlja i pokažite se i vi sami istiniti takvi kakvi ste. Jer to vam je jedan novi put, to vam je jedno novo putovanje, to je jedan novi dio života gdje idete i mislite na to da trebate sve opasnosti isto predvidjeti i da trebate stvarno otvoriti oči i pogledati sve tako kako je i dobro razmisliti prije nego što napravite neki novi pokret, prije nego što nešto kažete. I da ste uvijek i sami, sama istiniti, da se pokažete takvi kakvi ste i da kažete da kad je da, a ne kad je ne. Da zna i drugi gdje se nalazi kod vas. Nemojte sanjati o nečemu i nemojte si umišljati osobe onakve kakve nisu. Svi smo mi jako veliki o tome. Ah, kako je on dobar, kako je on ovakav, kako je on onakav. U stvarnosti je to sasvim jedan drugi čovjek. To ga ima samo u našim iluzijama. Svi mi imamo naše greške i naše divne strane. I ovdje kaže dajte svoju snagu što se tiče te ljubavi. Izdržite, istrajite i do kraja i onda će te pobijediti i doći ćete do ljubavne sreće. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja. Hvala na gledanju. Do drugi puta, volim vas puno. Da vidimo što će se ovdje dešavati. Dobrodošli. Hvala da ste mene izabrali. Hvala da ste tu. Da vidimo kako će se vaša veza dalje razvijati, kuda to vodi. Vi mislite na neki put, možda odlazak, možda mislite čak i da otiđete od vaše osobe ili je vaša osoba otišla na neki dalek put i vi mislite na to da će se vratiti. Ovdje je jedan novi početak. Jedan novi početak se piše možda čak i dijete ili zajedničko dijete. I ovdje se radi o tome da želite naći nove puteve, ovo je i mentalno, da dođe do nekog rješenja. Vaša osoba osjeća kao da je nešto između vas. Što ju sprečava da dođe k vama blizu. Što je to? To su osjećaji u nama kada smo neispunjeni i želimo onog drugoga da nam ispuni ono što nam nedostaje u nama. Ovo je nešto gdje mora svaki raditi na samom sebi. Niko nikoga ne može napraviti sretnim. Mi trebamo najprije sami sebe napraviti sretnim i onda možemo i druge praviti sretnim i drugi će nam uzvratiti to. Ali tako dugo dok imamo jednu prazninu unutra nas, to ne možemo tražiti od drugoga da nam to nadoknadi jer je to nemoguće. Onda se lijepimo na nekoga i počinju opterećavanja, tražimo, ali kada smo unutra prazni, to se nikada ne može kroz nekog drugoga
napuniti. Nikada nam neće moći taj drugi dati toliko da smo ispunjeni samo sebi. Uvijek će nam nešto nedostajati i zato je važno da vaša osoba ovdje radi na samoj sebi. Vi ovdje imate neke odluke nad sobom, ovdje mislite ozbiljno i možda ste već u nekom pokretu da ovdje otiđete od vaše osobe daleko. Da ste sada možda na distanci i vi ovdje već mislite da otiđete, ali već vidim i povratak. Moglo bi se raditi o tome da želite negdje otići, nekoga posjetiti, možda neko dijete koje je dalje od vas. Ili djeca, majku, nekoga iz obitelji, to vidimo ovdje. I da si pravite ili da ćete si i vi praviti u budućnosti brige što se tiče financija. To je trenutno aktualna tema i biti će još puno aktualnija. I ovdje vam vidim na kraju kraja da ćete ovdje sa vašom osobom imati jedan ozbiljan razgovor, jer ovdje se radi o nekoj bolesti. Kod vaše osobe se radi o nekoj psihičnoj bolesti i tu treba pomoć, tu će biti ozbiljnih odluka, to će biti dobro za obitelj. Ako vaša osoba napravi ovaj korak, onda će to biti kao jedan dar za vašu obitelj. Ako ne, onda ćete to i vi uzvratiti prema tome kako će se ponašati vaša osoba u budućnosti. Kako ti meni, tako ja tebi, što to god znači za vas. Da vidimo kako osjeća vaša osoba za vas. Pa dobro. Ovdje se radi, opet pokazuje ovo. Pokazuje mi ovdje opet da osjeća za vas da ste zajedno, ali da ne može doći do vas kao da niste zajedno. To je to što osjeća vaša osoba za vas. Osjeća ovdje da neko pruža, a drugi to ne vidi, niti to ne osjeća. Da li ste vi, vaša osoba stalno želi da vam da ljubav, da vam da ljubav i guši vas i kažete vi, ja više ne mogu. Ili naopako, jedan od dvoje, da ta ljubav jednostavno nije dovoljno, da ovdje ima razlika. Ovdje se radi o jednoj sudbinskoj vezi, da li su to neke srodne duše ili je to jedna sudbinska veza, kako god ovdje je bilo puno ljubavi i to je povezano sa ljubavlju, ali ovdje neko se ne može zasititi. Ovdje se radi o tome, osjeća vaša osoba da joj nije dovoljno. Da ste u istim prostorijama, ali da niste zajedno. Ili ste stvarno odvojeni, onda je ta ljubav na daljinu. Da je jedan u jednoj zemlji, drugi je u drugoj zemlji. I ovdje ima velike ljubavi. I željeli bi dati tu ljubav, ali neko osjeća da to ne ide, jer to nema smisla i ne vidi se ovdje mogućnosti. Onda opet se radi o tome da vas neko voli, da spadate k njemu, ali da stvarno niste zajedno. To je to što osjeća vaša osoba za vas u jednom i u drugom slučaju. I u svakom slučaju će ovdje doći stvarno do toga
da ćete doći iza toga da je to bolesno i da se te bolesti trebaju izliječiti. Tu mi odmah pada nešto na pamet, ali idite k liječniku ako je neko nervozan i tako dalje i tako dalje. Da, misli za vas da je sve nečisto, da ima puno uzbuđenja, da ovdje ima nekako nedostatak duhovnosti, da smo neoprezni, da ima puno različitih mišljenja i rasprava i zamjera. Zamjeravate jedan drugome puno i vaša osoba sada misli što se tiče vas da to treba raščistiti. Jedan od vas dvoje ima ovdje psihičke, psihologičke probleme i trebalo bi ovdje malo ići i napraviti preglede, obići malo doktore, jer ovdje mi pokazuje da to što se dešava između vas, da je to bolest. I ovdje misli vaša osoba da treba razgovarati sa vama, da treba doći do neke promjene i da treba ovdje neka mogućnost se naći da opet ide sve bolje, da se obnovi sve to i da treba ovdje liječanje, da se treba odvojiti od svih onih negativnih energija i starih loših iskustva, da to treba ostaviti iza sebe i da treba gledati dalje u budućnost i u buduće dešavanje. Da vidimo što je to što vam želi vaša osoba reći. Dolazim i odlazim kada hoću. Mi smo sudbinski povezani, aha. Ti si ispunjenje mojih želja. Ti si moja stabilnost, ti si moja ljubav. Ovdje se netko lijepi za vas. Ovdje neko ne može bez vas. I pleše vamo tamo, jedan puta dolazi, onda odlazi i hoće biti sa vama, onda više neće. Ovdje, kao što sam već na početku rekla, ima neko problema sa sobom i treba raditi na tome. Ti si moja srodna duša i to je nešto što osjeća vaša osoba i sa tim se tješi. To je moja srodna duša, to mora biti tako, to je tako i ova osoba se muči bez razloga. Jer srodne duše ne trebaju praviti jedna drugoj neki težak život. Da vidim kakve namjere ima vaša osoba. Kakve namjere ima vaša osoba. Vaša osoba, namjera ili ne, vaša osoba je ozbiljno bolesna. Vaša osoba je ozbiljno bolesna. Ovdje će trebati liječenje koje će trajati dugo, možda čak i do 2 godine. I ovdje će se trebati, kako sam vam već rekla, poduzeti neki korak. Što je savjet Anđela? Neko je ovdje teško bolestan. Ne dajte se navesti na pogrešan put. Pogledajte istinu u oči takva kakva je. Nemojte reći, a on je takav, onakav, ma ništa njemu ne fali ili njoj ne fali. Nešto ovdje nedostaje, nešto ovdje nije u redu. To je samo
sigurno. I onda vidite ovdje, trebate odlučiti, jer kada tada ste odlučili da je to vaša prava ljubav, i trebate ovdje odlučiti kojim putem ćete ići dalje, nemojte se dati zavaravati. Tako kako je, ne ide više. Tu trebate se odlučiti da pogledate istini u oči i da se ne date jednostavno nanesti na to da kažete pa dobro, nekako ćemo to iskurati, samo da ne idete novim putem. Nećete moći zaobići to. Pazite, trebate ovdje naći jedno rješenje. Trebate naći jedno rješenje i to ćete samo tada naći kada ćete istinito pogledati istinu i kada ćete se sjetiti da vam je to bila, kada tada ona prava ljubav, i ovdje se radi o sudbinskoj ljubavi, to znači puno puta dolaze i naše srodne dušice za pomoć nama. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, do drugi puta, volim vas puno, hvala na gledanju.